i dođoše na grob, trča pobojica zajedno. Kako zapisa sveti Luka u dijelima apostolskim, jedna od prvih Petrovih propovijed. Bog ga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsno od mrtvih. On nam i naloži propovijedati narodu i svjedočiti, ovo je onaj kojega Bog postavi sucem živih i mrtvih. Snagom vjere uskrsnuće gledamo na svaki veliki petak, jer sada znamo da to nije kraj. Ma kako nam svakodnevica toliko puta više ličila nekom velikom petku, neka nas vodi snaga vjere, izražena u stihu Nikole Kuzmičića, kad ti se učini da je sve mrtvo. Ne očajaj, uzvjeruj i pričekaj da prođu tri dana, ma koliko dugo traje. Neka uskrsna radost Kristove pobjede uđe u svaku dušu, u naše obitelji, u sve narode svijeta i ohrabri. Svitanje poslije Golgote više nema svoga zalaza. U toj snazi vjere koja nosi Kristovo uskrsnuće, pronađimo novu snagu za sve životne izazove, poteškoće i borbe i otkrijmo istinsku radost života, što ga Bog daruje već sada, a onda jednom u vječnosti zauvijek. Neka svaku dušu, neka svaki odnos, neka svaki posao, muku, ali i radost, uspjeh i zajedništvo obasja uskrsna svjetlost koja donosi puninu života. Sretan vam i blagoslovljen Uskrs.